raspored izlaganja, držat ću se ovog vremena. Dakle, nekoliko ću reći uvodnih napomena, zatim uzeti neke elemente iz psihijatrije i psihologije relevantne za kanonsku sposobnost ženidbe, ono što zovemo sciencije humane. Ja se ispričavam, ali evo ovo iz kanonskog prava predavanja iz crkvene sudske prakse, gdje smo još uvijek dosta u latinskoj terminologiji, pa vjerujem da ćemo moći to pratiti, neće biti puno, samo ono osnovno, a čuli smo još puno toga, još su među nama vidim specijalisti psihijatri. Ja ću samo na neke stvari upozoriti koje su relevantne naravno za kanonsko pravo i za crkvenu sudsku praksu, jer govorimo o temi kako ovisnost o kockanju može utjecati na sposobnost ili na nesposobnost za ženidbu i slijedom toga da netko sklopi ništavu ženidbu koja u stvari ne sklapa ništa. Zatim u drugom dijelu ćemo upravo vidjeti tu kanonski nauk, doktrinu kanoniku i osvrnuti se malo na ova dva kanona. Zakonika kanonskog prava još uvijek je na snazi ona iz 1983. premda je Papa Franjo dosta tih kanona već promijenio, ali ova dva nije, koji se odnose na ovisnost o kockanju i nesposobnost za ženidbu. To je upravo novo uvedeni kanon 1905. broj 2 i 3 i kanon 1908. koji može ovdje doći eventualno u pitanju. I konačno na kraju ćemo nešto reći o jurisprudenciji ili sudskoj praksi, jer najčešće u predavanjima, izlaganjima ovakvog tipa pojavljuje se pitanje, a imamo li takvih slučajeva na crkvenim sudovima, pa ćemo barem nešto o tome kazati. Eto, čuli smo još puno toga, pa bi čak ove uvodne napomene i preskočio, da je to ozbiljan društveni problem koji je povezan sa mentalnim zdravljem, a mi ćemo pokušati ovdje ovih 20 minuta odgovoriti na temeljno pitanje kakve posljedice za valjano sklapanje sakramentalne i kanonske ženidbe ima ovisnost. Američko psihijatrijsko društvo u posljednjem izdanju svoga dijagnostičkog i statističkog priručnika mentalnih poremećaja iz 2013. nas vodi prema istraživanju mehanizma ovisnosti, same ovisnosti, te kako ono utječe na strukturu ličnosti i psihofizičke sposobnosti. Pa evo, onda ćemo krenuti polako dalje i sa jednim kratkim zaključkom. Dakle, najprije ćemo se osvrnuti na taj dijagnostički i statistički priručnik. On ima kraticu DSM-5, a drugi je Međunarodna klasifikacija bolesti, MKB, 11. izdanje, to je izdala Svjetska zdravstvena organizacija, a i sad smo već u prethodnom predavanju nešto čuli o tipologiji igrača i kakve sve razine ovisnosti mogu biti. Ovo sve izdvajam, ove točke ukratko, jer su one relevantne za prosudbu na kanonskom području je li neki ovisnik o kockanju mogao ili nije mogao sklopiti valjanu ženidbu. Je li sposoban ili nije sposoban za takav čin u crkvi pred oltarom, ako hoćemo tako. Pa evo, idemo onda malo vidjeti nekoliko samo točaka o tome, naravno samo naznake mogu ovdje biti. Treba reći da patološko kockanje u ovom DSM-5 dijagnostičkom i statističkom priručniku, u ovom 5. izdanju je doživjelo promjenu jer je stavljeno pod drugim poglavljem. Prije je bilo pod poglavljem poremećaja kontrole nagona, o čemu isto bilo jedno predavanje, ili poriva. Međutim, sada je stavljeno zajedno sa ovisnostima o psihoaktivnim supstancijama i drugim ovisničkim poremećajima. Dakle, naglasak je upravo na ovisničkom poremećaju, za razliku od prijašnje poremećaja kontrole nagona. Ono što je za kanonsku praksu i sudsku praksu u crkvi važno jesu dijagnostički kriteriji da bi se mogla postaviti ova dijagnoza ovisnika o kockanju. Pod šifrom je F630. Kao što znate, ti poremećaji imaju šifre.
Pa evo, ukratko ću barem pročitati tih 9 dijagnostičkih kriterija. Prvo, potreba za kockanje za sve većim iznosima novca kako bi se postiglo željeno uzbuđenje. Ovo je tipično za svaku ovisnost, od droge pa dalje. Dakle, budući da se razvija u organizmu tolerancija i treba sve veći stupanj, dakle, poticaja na uzbuđenje, bilo da se radi o sve većim količinama ili jačim drogama, u ovom slučaju o sve češćim i većim ulaganjima i hazardnim igrama, kako smo prethodno čuli. Drugi kriterij, kockar je nemiran i razdražljiv kada pokušava smanjiti ili prestati kockati. Ovdje imamo drugu tipičnu oznaku ovisnosti, a to je apstinencija, odnosno kriza apstinencije. Kad pokušava prestati, ulazi u krizu ili sindrom apstinencije, neki govore. Više puta je i opetovano činio pokušaje da prestane, da kontrolira, smanji ili prestane kockati, ali svaki put bezuspješno i nastavlja dalje. Često je zaokupljen kockanjem, stalne misli o ponovnom proživljavanju tog iskustva iz prošlosti, planiranje sljedećeg pothvata, smišljanje načina kako doći do novca za kockanje. Često kocka kada se osjeća uznemireno, bespomoćno, ima osjećaj neke krivnje, osjeća tjeskobu ili depresivno se osjeća. To je poriv da ide kockati. Nakon što izgubi novac na kocki, navraća odmah drugi dan da izjednači prinose ili, kako se kolokvijalno veli, juri svoje gubitke. 7. kriterij, laže kako je prikrio stupanj upletenosti u kockanje, smanjuje problem pred drugima, može ga čak, kao što ćemo vidjeti, uspješno prikrivati barem neko vrijeme. Ugrozio je ili izgubio značajne veze, posao, priliku za obrazovanje ili karijeru zbog kockanja. Ugrožava život, stavlja život na kocku. Oslanja se na druge da mu daju novac. Evo, kolega je rekao da i on posudio novac za ublažavanje očajnih financijskih situacija izazvanih kockanjem. Ali smo čuli prethodno još jednu važnu stvar. I kad se čovjek riješi kockanja, ostaju posljedice. Lijepo smo čuli da je ostala poremećena osobnost u prethodnom slučaju i to je ono što je jako relevantno upravo za kanonsko i sudsko područje. Što se tiče međunarodne klasifikacije bolesti, 11. izdanje također donosi ovaj opis, ali i dodatne neke kliničke značajke o kojima vas ne bih želio sada više zamarati. Možda jedino tu naglasiti da ova međunarodna klasifikacija bolesti još naglašava kako poremećaj kockanja se obično zajedno javlja i s drugim poremećajima. Mi smo čuli da je tu često droga, alkohol, ali i drugi poremećaji, psihičke, duševne, mentalne naravi uzrokovani uporabom psihoaktivnih supstanci, poremećaj raspoloženja, poremećaj povezani sa tjeskobom, strahom, evo rekli smo poremećaj osobnosti. Među pojedincima koji traže liječenje od poremećaja kockanja javljaju se i suicidalne ideje, pokušaji samoubojstva nisu tako rijetki među kockarima. Osim ovoga, međunarodna klasifikacija bolesti u ovom broju, u zadnjem izdanju donosi i granične točke poremećaja sa drugim poremećajima i stanjima, kako smo čuli, to je takozvana diferencijalna dijagnoza, opasno kockanje ili krađenje, ali i poremećaji u igranju koji nisu povezani sa novcem, kao što je sve veća i rastući problem s kojom ćemo se također morati suočiti, uvjeren sam, internetska ovisnost o video igrama. Čuli smo da smo 5-6 sati na mobitelu bez problema, ja sam čuo ovih dana da djeca mogu biti do 12 sati na mobitelu, a da roditelji to uopće nisu svjesni, niti im je to, ne znaju za to. Ja se pitam gdje nađu tih 12 sati ta djeca, ali valjda eto, nađu. Obsesivno-kompulsivni poremećaji koji izazivaju neugodu za razliku od kockanja koje pruža ugodu, gratifikaciju, nagrađivanje, kako smo malo čas čuli. Neki su pokušali reći da ovo obsesivno-kompulsivni poremećaj nije. Dakle, ovisnost o kockanju može se nadograditi s ovim kompulzivnim poremećajem, premda imamo kompulzivnost, ali ipak se u psihijatriji to razlikuje, to će specijalisti bolje od mene objasniti ako je potrebno.
te zatim poremećaj osobnosti uzrokovani uporabom opojnih sredstava kao što su alkohol i psihoaktivne tvari. Evo, čuli smo već o tipologiji igrača, zato nećemo se ponavljati. Ima onih koji su bezopasni kao što su profesionalci, društveni igrači, međutim ono što zanima kanonsko pravo i crkveno sudstvo jesu problematični kockar koji vrlo lako prelazi, tanka je linija u patološkog kockara. Problematični kockar igra svakodnevno i često s navikom lošeg upravljanja financijama, te uzrokuje često ekonomske probleme i sebi i obitelji, posvećuje i ulaže značajna sredstva iz obiteljskog proračuna, dok psihološki kockar, tu smo već na gubitku kontrole nagona, upada u ovisnost, u krizu apstinencije, sve ovo što smo rekli, gubi velika novčana sredstva i vrlo mnogo vremena. Središte aktivnosti mu je kockanje i to je jako bitno kad su u pitanju parnice iz ove teme. Nije više središte života obitelj, brak, nego kockanje. Pa na to naglašavam. Mentalni poremećaj sa ozbiljnim posljedicama, dakle, rad je kockanje, pa tako i s posljedicama na sposobnost za ženidbu. Što se tiče također nekakvog razlikovanja, u psihijatriji imamo, evo, ovi dokumenti koji pišu, razlikuju i DSM i SMB, i blagi, umjereni i teški oblik ovisnosti, čak daju kriterije, evo ne ulazimo u to, od onih 9 koje sam nabrojio, sa 4 i 5 kažu blagi, sa 6, 7 umjereni, srednji, ako ima 8 ili 9 kriterija nabrojenih, ulazi u tešku patologiju. Ovisnost o kockanju u odnosu na normativo kanona, ulazimo u ovaj drugi, evo ovdje su ti kanoni, pa ih neću citirati zbog malo vremena da uštedimo. Ono što bih rekao, već je ovdje rečeno, da što se tiče broja 1, nedostatne uporabe razuma, ona ne dolazi u obzir kad je riječ o ovisnosti od kockanju, jer kao što smo u prvom predavanju izvrsno od specijalista čuli, kockar ne gubi razum, samo je pitanje kako ga upotrebljava. Međutim, on ne gubi razum, ipak zna što čini, u tom smislu, minimalnom. Prema tome, kad je pitanje sklapanja ženidbe, njemu radi razum na način da on zna da sklapa ženidbu. Međutim, u pitanju su brojevi 2 i 3, a to je da su nesposobni za ženidbu oni koji boluju od teškog manjka prosuđivanja, o bitnim ženidbenim pravima i dužnostima koja se trebaju uzajamno predati i primati, te oni koji zbog razloga psihičke naravi ne mogu preuzeti bitne ženidbene obaveze. Prva dva broja se odnose na subjektivni čin ženidbene privole kojom nastaje ženidba, psihološki subjektivni čin. Treći broj je novi, nije ga bilo u prvom zakoniku kanonskog prava, i podrazumijeva nedostupnost objekta, predmeta privole iz jednostavnog razloga što onaj ko privoljuje ne može izvršiti onu obavezu koju je preuzeo da ju treba izvršiti. Stoga malo ćemo reći samo par riječi o jednom i drugom i onda vidjeti kakva nam je sudska praksa po ovom pitanju. Dakle, pretpostavlja se da ovisnik o kockanju posjeduje uporabu razuma, inače ne bi se bio u stanju ni baviti ni ulaganjima ni financijama, što je usko povezano s kockanjem, ali je svjestan rizika u koji ulazi. Ostavljamo ipak po strani pitanje, možemo ga postaviti i legitimno je, može li s vremenom sama patološka ovisnost o kockanju dovesti do sve manje sposobnosti prvog broja, to jest uporabe razuma, i do koje mjere, da li ta dugotrajna i teška ovisnost može lišiti osobu uporabe razuma koja se zahtijeva za izražavanje valjane ženidbene privole, ili kao što je također izvrsno naglasio dr. Maršić u prvom predavanju, trebamo razlikovati između samog stanja ovisnosti o kockanju i učinaka te ovisnosti, to jest mentalnih poremećaja, da li ti mentalni poremećaji doista mogu dovesti do sve progresivnijeg gubitka i razuma
u osobnosti čovjeka? Evo, to je za pitanje koje nema još konačni odgovor, može biti za raspravu. Drugi dakle, broj govori o teškom manjku prosuđivanja, koja mora biti proporcionalna točno specifičnoj stvari, a to je preuzeti i primiti obaveze iz ženidbe. Ta kritička sposobnost, kako ju zovemo, odnosi se na vrednovanje motiva. Hic et nunc, sada i ovdje ja se odlučujem s tom konkretnom osobom za cijeli život. Za cijeli život. Imam li, dakle, dovoljnu sposobnost kritički prosuditi što to znači? Zatim, imam li dovoljnu unutarnju slobodu da to mogu učiniti, što je vrlo važno za kanonsko područje, a to sve skupa, kako smo i sada prethodno čuli, uključuje zrelost. Zato u ovom drugom broju obično se govori o nezrelim, teško nezrelim osobama koje nisu u stanju sklopiti valjanu kanonsku sakramentalnu ženidbu. Treba, ono što se govori u kanonskoj nauci, treba biti sposoban donijeti praktičan sud o tako važnoj životnoj stvari kao što je brak, dijeljenje cijelog života s jednom osobom. Naravno, tu su uključene, klasično se govorili o više duhovne moći, intelekta i volje, koje moraju funkcionirati normalno. Sad, naravno, osjećate i sami da gdje su zadovoljeni dijagnostički kriteriji patološkog kockanja, kakve posljedice može na zrelost ostaviti osobe, na razvoj osobe i tako dalje. Evo, tu je pitanje crkvenog suda, kada dođu naravno tužbe za proglašenje ništavno jedne ženidbe zbog ovisnosti o kockanju. Sljedeća stvar, međutim, koja je još češća na crkvenim sudovima je broj 3. A to je da ne mogu preuzeti bitne ženidbene obaveze zbog ovih istih razloga, i to zbog razloga psihičke naravi. Ja vas neću sada ovdje puno zamarati, samo ću vam reći da te bitne ženidbene obaveze se iščitavaju iz svrhe i bitnih svojstava ženidbe, a to je međusobno dobro supruga, rađanje i odgajanje potomstva. Svojstva su jednost i nerazriješivost. Učimo također takozvana tria bona matrimoniju od svetog Augustina, a to je dobro vjernosti, dobro sakramenta i onoga dobro potomstva, djece. Evo, to su sve ono što ulazi u bitne obaveze ženidbe. Može li jedan patološki kockar izvršavati ove ženidbe? Prije svega dobro supruga, koje pretpostavlja interpersonalni odnos, intenzivni svakog dana. Profesor, još 3 minute. Može. Evo, idem prema kraju. Hvala. Dakle, naravno, zato ću preskočiti puno stvari, ali bih ipak onda htio reći da osim toga ima i kanon 1908. koji govori o zlonamjernoj prijevari, a tu imamo slučaj da se može kriti ova osobnost, a ovaj kanon kaže da nevaljano sklapa ženidbu ko ulazi zaveden da bi zadobio privolu o nekoj osobini druge osobe koja može teško narušiti zajednicu ženidbenog života. Svima može biti na prvi pogled očito da je ovisnost o kockanju osobina koja može teško narušiti zajednicu braka, bračne zajednice života. Eto, što se tiče sudske prakse, išao sam malo gledati, naravno vrhovno nama je sudište u Rimu, zove se Rimska rota, pa sam našao već jednu parnicu iz 1986. godine koji spominju tu je bio broj 2, teški manjak prosuđivanja, ali spominju da je 1957. već u Los Angelesu osnovana zajednica takozvanih anonimnih igrača kao terapeutska zajednica. Isključuje, čuli smo već, jaku volju da se izdvoji od te sredine, inače nema oslobađanja od toga i tako dalje. Svakako se često proglašavaju ženidbe ništava, odmah ću vam reći, evo još u ove 2 minute, kad je u pitanju ova stvar koja dolazi pred sud. Ostale vam neću citirati, ali bih vam nešto htio reći i o ženidbenim sudovima u Hrvatskoj, jer sam ih sve kontaktirao i svima ih zahvalio jer sam dobio odgovore. Počevši od Zagreba, gdje su u zadnjih 10 godina imali redovno po 2 ženidbene parnice zbog ovog razloga o kojem pričamo.
Također, mi u Rijeci mi je eto, poznato jer sam sudski vikar na tom sudu, također imamo 1 pa do 2 ženidbe, a što se tiče Rijeke bih vam rekao da u upitniku, u pripremnoj fazi parnice smo nedavno dobili jedan, to je vrlo opširan upitnik, oko 60 pitanja, dobili smo jednu jako zanimljivu stvar. Osoba je uz odgovor na upitnik priložila 2 medicinska nalaza iz 2 klinike za psihijatriju u Hrvatskoj. I zanimljivo, ti nalazi su napravljeni u roku od 10 dana, valjda je tražilo ono što kažemo drugo mišljenje, jel? I jedan i drugi imaju šifru F60 i objašnjavaju sigurno se radi o patološkom kockanju. Kad imate tako očitu stvar, reći ću vam da je Papa Franjo 2015. dopustio takozvani kraći sudski postupak pred biskupom, koji može trajati od 1 do 3 mjeseca i ženidba se proglašava ništavom, ali presudu donosi, potpisuje biskup, ne sudski vikar. Jel? Biskup, tako da možemo imati, očekivati je da ćemo imati kraće postupke pred biskupom, ako je ovako očito da imamo 2 klinike koje donose isti sud, istu prosudbu, dijagnozu u roku samo 10 dana. Naravno nije to isto, nego nije to sve, treba i sve druge okolnosti vidjeti. Odmah ću reći da u ovim parnicama mora sudjelovati sudski vještak ili psihijatar, psiholog, kogod, mora dati svoje stručno mišljenje, ne samo dijagnozu, nego i povijest bolesti, razvitak, narav, o kakvom se tipu ovisnosti radi i tako dalje, da bi suci mogli to sve prevesti, kažemo, u kanonske termine i donijeti presudu. Ipak smo u Splitu, pa dopustite da završim i sa Splitom. U Splitu je crkveni interdijecezanski sud koji je u zadnjih 11 godina ukupno riješio 1223 ženidbene parnice. Ali nisu sve u ovome. Ovome su bile 49. 45 ih je riješeno afirmativno, dakle proglašena je ništavost, samo u 4 slučaja nije, i sve do 1 su imale broj 3, dakle broj 3 nemogućnost ispunjavanja bitnih ženidbenih obaveza. Evo, zaključak je ovdje, pa neću čitati da se držim vremena. Svakako mi smo svjesni, kao kanonski pravnici i crkveni suci, našeg velikog zadatka i izazova po ovom pitanju, ali sve u vidu terapeutskom, kako za samu osobu, jer ipak postoji neki izlaz iz ovog tunela, ja se nadam da ćemo to još danas moći čuti, ali i za onu drugu osobu, koja proživljava teške trenutke u bračnom zajedništvu sa ovisnikom o kockaru. Mi na sudu čujemo potresne ispovijesti, vjerujte. To postaje nepodnošljivo, tako da je to terapeutsko i osloboditeljsko i za drugu osobu, a pravednost traži da se proglaši ništavost tamo gdje ona postoji. Hvala na pažnji. Hvala.